svim poginulim, nestalim i preminulim braniteljima Domovinskog obrambenog rata. Neka im je vječna hvala. Slava. Evo ga, možemo ako zove početi sa radom skupštine. Svi ste dobili putem ako zove elektronske pošte ili ako zove preko naše grupe dnevni red. Nadam se da se slažete s tim dnevnim redom. Bar kakvi primjedbi, ne. Ja bih ako zove, evo, kao prvo ako zove i pozdravio našeg cijenog gosta, gospodina Igora Bočkaja. On je predsjednik odbora branitelja za zdravstvo i socijalnu skrb. Tako, ako zove, ako imate, nadam se žuri, gospodin Igora, možete sad skupu reći. Hvala je, kvalitetnim radom, angažmanom, postavljeni jedna respektabilna udruga i to stvarno svaka čast. Znači nekakav određeni influencer u tim udrugama, evo u tom kratko vrijeme. Tako da vam čestitam na tome. Što se tiče, evo ispred Vijeće gradske četvrti, odnosno ispred odbora za branitelje, socijalnu skrb i zdravstvo, vi znate da nemamo mandat rješavati određene probleme, no međutim definitivno imamo mandat uputiti vas ko će vam te probleme riješiti, tako da su moji brojevi i mailovi uvijek otvoreni, to možete naći gospodina Mirovljanca. Mi smo kao vijeće za vijeće gradske četvrti Novi Zagreb istok, no međutim pošto smo jedini takav odbor općenito na području Zagreba i šire, prema tome onda upite imamo i imamo iz Siska i svi vijeće gradske četvrti i naravno da nismo vezani u to. Uvijek ćemo vam stajati na raspolaganju i ako treba određene tribine organizirati sve ono što je aktualno, što je bitno za vaša prava, probat ćemo to što je bliže, što je više moguće da svi. Evo, hvala vam lijepo i na raspolaganju. Hvala vam. Nadamo se da ćemo vas moći iskoristiti. Ovako, krenut ćemo sa dnevnim redom, znači po točkom 1 i izbor radnih tijela. Imamo dva za povjeravatelja zapisnika, jednog zapisnika, to ćeš ti nikad. Dobro. Dvojicu koja su ti najbliža u ustanovanju da ti mogu potpisati zapis.